Zadovoljstvom želim vam danas predstaviti 11. po redu knjigu ovu koja je pred vama i nama. 11. knjiga je, kao što ste čuli, tiskana u nakladi Katoličkog instituta za kulturu, povijest i duhovnost Ivan Antunović i naravno Hrvatske čitaonice. U ovoj knjizi je 64 pjesnika koji su zastupljeni sa jednom ili dvije pjesme. Izbor je napravio Stjepan Blažetin, znači književnik i ravnatelj Znanstvenog zavoda Hrvata u Mađarskoj iz Pečuha, koji je sam i napisao i pogovor za ovu knjigu, a urednica knjige je profesorica Katarina Čeliković. Na nekih stotinjak strana tiskano je 83 pjesme, od ukupno 200-tinjak koliko ih je bilo poslato na raspisani natječaj Lire naive. Nakon tih 100-tinjak stranica slijedi životopis s fotografijama svakog pjesnika ponosob, to je još nekih 20-tak stranica i, kao što sam već pomenula, slijedi na kraju pogovor Stjepana Blažetina koji je naslovljen Moć riječi, baš kao što imamo jednu pjesmu unutar ove zbirke pjesama. Vjerujem da će se svima koji budu imali prigodu u ruci držati ovu knjigu svidjeti ovaj izbor i nadam se da će ova knjiga zaživjeti kao prethodnih 10, te vam toplo preporučam da je pogledate. Tradicionalni 11. pokrajinski susret hrvatskih narodnih pesnika Lira naiva 2013. počinje sutra okupljanjem pesnika u Hrvatskoj čitaonici u 10:30, nakon čega slijedi kraće razgledanje grada, razgovor i predstavljanje pesnika. Centralna manifestacija Velika pesnička večer zakazana je za 18:00 u dvorani Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo, na kojoj će biti predstavljena i knjiga izabranih stihova Lira naiva 2013. U muzičkom dijelu programa nastupa čuveni tamburaški orkestar Hrvatske udruge Festival Bunjevački pisama. Organizator pesničkih susreta je Hrvatska čitaonica Subotica.